Pa da, neki je, dakle, do razrešenja ovih situacija, ovih kriza koje imamo, to nam je neki cilj, dakle, sastajati se redovito, imati i ljude konstantno prisutne ovdje iz različitih klubova kako bi mogli zapravo i donositi brzo odluke, ali i osiguravati neki kontinuitet komuniciranja ovih kriza prema građanima. U tom smislu zaista želim i reći i poručiti, dakle, mi smo kao klub i danas ovdje i bit ćemo ovih dana. Želimo izreći zapravo veliku podršku svim radnicama i radnicima koji su u štrajku, i isto bi tako zaista poručila da ako žele razgovarati, ako imaju prijedloge, a ne nalaze na otvorena vrata na razini izvršne vlasti, evo, u ime našeg kluba ja ih pozivam, apsolutno nam se uvijek mogu javiti, mi smo ovdje i spremni smo razgovarati, razmatrati različita rješenja i onda ih možda i javno ono nuditi i nadati se da ima barem neko u toj izvršnoj vlasti koji ima barem zeru razuma.